Izvanredne vijesti. Zbog već ranije poznatog rusko-ukrajinskog rata, države engleskog govornog područja odlučile su Rusi dati do sad najtežu restrikciju, a to je da iz svog vokabulara ukidaju frazu put in, što u prijevodu znači staviti u. Vjerujem da razlog nije potrebno navoditi. I have to say, u ime svih countries koje pričaju English, da to što se događa u Ukrajini je unacceptable. And Russian president must know da mi nećemo reklamirati njegovo ime u našem vokabularu. Zato mi ukidamo riječ put in. Od ostalih vijesti izdvajamo. Filipić se priprema za poljetanje na mjesec. U astronautskom odijelu posebno dizajniranom za njega. To je to za danas, gotovo snimanje. Da!